15. travanj. Datum je to koji će u povijesti zauvijek ostati upisan zlatnim slovima. Upravo tada, spajanjem dotadašnjih općina Nova Gradiška i Slavonski Brod, počela je priča koja traje punih 30 godina. 30 godina je prošlo od osnutka naše županije, od prve konstituirajuće županijske skupštine. Puno ljudi je radilo na boljitku ove naše županije, puno je tu bilo županijskih vijećnika, predsjednika županijskih skupština, nekoliko župana su vodili ovu županiju. Toliko znanih i neznanih ljudi koji su utkali dio svog života da bi nama bilo ljepše u ovoj županiji. Svečana sjednica županijske skupštine bila je podsjećanje na bogatu prošlost, izazove, ali i brojna postignuća koja su u tom periodu ostvarena. Hrvatska danas, poručio je župan Marušić, nije ona ista ratnim vihorom zahvaćena Hrvatska. Postajemo svjesni kako je riječ o 30 nevjerojatno dinamičnih godina u stalnoj uzlaznoj putanji. Put u kojem doslovno možemo reći da smo prošli od trnja do zvijezda i to do onih zvijezda Europske unije. Trnovit put prošla je i Brodsko-posavska županija koja, kako je istaknuto, danas iskorištava svoj prometni položaj i sve druge potencijale ulažući u sve segmente života, od školstva, prometa, gospodarstva i poljoprivrede pa sve do zdravstva. U Slavonsko-brodskoj bolnici energetski su obnovljen sve zgrade u što je uloženo 15,9 milijuna eura. Također, obnovljene su i sve bolničke zgrade u Novoj Gradiški, a za što je utrošeno 10,6 milijuna eura. Uz potporu i pomoć Vlade Republike Hrvatske izgradili smo novu zgradu pedijatrije u Slavonskom Brodu, obnovili domove zdravlja i mnoge ambulante primarne zdravstvene zaštite na području naše županije. Važnost dobre suradnje između vlade i jedinica regionalne samouprave u svom je govoru apostrofirao i poseban gost, premijer Plenković. Prvo, mislim da je ova suradnja koju smo uspostavili sa svim županijama u proteklih 7 godina dala sjajne rezultate. Ja se sjećam svog prvog susreta sa prvim kabinetom kad sam ih pitao da li svi ministri tada znaju sve župane. Odgovor je bio ne baš. Onda smo pitali župane da li znaju sve ministre, odgovor je bio isto ne baš. A sada, nakon 7 godina intenzivnih razgovora koje vodimo, ne samo da se svi dobro poznaju, ne samo da su sva vrata ministara otvorena svim županima, nego ja bih rekao da svi članice i članovi vlade znaju točno koji su projekti strateški bitni za svaki hrvatski kraj, za svaku hrvatsku županiju i za svaki pojedini grad. Da je suradnja urodila plodom potvrđuju i gospodarski pokazatelji. Od 2017. do 2021. slika se kretala ovako. Broj poduzetnika je narastao 16%. Ukupni prihodi poduzetnika su porasli za 38%. Neto dobit poduzetnika narasla za čak 122%. Izvoz je narastao za 48%, te rast zaposlenosti za 9%. Ostvarena su u ovom periodu velika ulaganja, iz europskih fondova povučena značajna sredstva, a premijer je najavio da tome nije kraj. U cijelu Slavoniju, Baranju i Srijem uloženo je preko 2,5 milijarde eura do sada. U novoj financijskoj perspektivi, u nacionalnom planu oporavka i otpornosti, brojni su projekti za ovaj kraj. Već kad pogledamo vašu županiju, pa ova dva mosta, Svilaj i most kod Gradiške govore o tome koliko gledamo na ovu županiju kao prometno čvorište, pa kad pritom dodamo luku u Slavonskom Brodu, kad vidimo ulaganja u željezničku infrastrukturu, u cestovnu infrastrukturu. Što se planova tiče, županijsko vodstvo, kako ističe župan, Brodsko-posavsku županiju u budućnosti vidi kao županiju znanja, gdje mladi ostaju i pronalaze mjesto za život. Želio bih doista da naša Brodsko-posavska županija bude županija mogućnosti, gdje će mladi ostajati, gdje će ljudi nalaziti svoj posao, gdje će imati svoje obitelji, svoje domove, i vjerujem, kako sam rekao, da ima županija toliko prednosti od dobrog zdravstvenog sustava, od dobrog školskog sustava. Vjerujem da će to mladi ljudi prepoznati. U vrijeme kada su županije osnivane, u Hrvatskoj je trajao rat.
Branitelji s područja županije ratovali su na brojnim ratištima. I 30 godina od konstituirajuće sjednice ponosni smo na pobjedu u Domovinskom ratu. Vječno smo zahvalni hrvatskim braniteljima, a uvijek se s posebnim pijetetom prisjećamo svih vojnih i civilnih stradalnika i njihove žrtve za našu današnju slobodu. Svih u ratu izgubljenih života sjetili su se i danas. Za njih položili vijence i zapalili svijeće.